kraj, uz riječi Fila Bosmansa, prepuštamo našoj gošći, gospođi Dariji Karmeli Kovačević, sa željom da i vi, poput nje, budete komadić stakla da kroz njega Božja ljubav svijetli ljudima. Lijepo vas pozdravljaju tehnički realizator Ilija Demikeri Turi i voditeljica i urednica emisije Zdravka Andrijašević. Hvala Isusi Marija i neka vam je laka noć uz riječi Fila Bosmansa, uz glazbenu pratnju violine i naše gošće, gospođe Darije Karmele Kovačević. Laka vam noć. Ja sam mali komadić stakla, neka kroz njega tvoja ljubav svijetli ljudima. Komadić stakla, koji put prašan od svagdašnjice, zapravljan burama života. Ali ti si ga svaki put očistio, 77 puta u toploj kiši tvoga milosrđa. I nježno ga postavio na svoje sunce, da sjajnije nego ikad odrazuje vječno prelijevanje ljubavi između tebe i ljudi. Bože, ti skrhotina činiš ogledalo svoje ljubavi.